Gospodine Popoviću, evo, bliže se kraj nove godine. Po čemu ćete pamtiti ovu 2023. Dosta je bilo lepih dešavanja. Da, pa mislim, meni je svaka godina, moram da kažem, slična. Šta to znači? To znači samo da sam zdrav i da mi sve to prođe kako treba. Zdravlje mi je najbitnije, tako da svaku godinu pamtim po tome da li sam imao neki zdravstveni problem i nisam. Ovu godinu, hvala Bogu, kao i ranije, sve u redu. Ali ovu godinu ću pamtiti po još nekim stvarima. Naravno, ove zvezde koje radimo, Zvezde Granda, stvarno idu fantastično i evo, posle 20 godina i dalje smo najgledaniji show program. Druga stvar koju ću pamtiti ove godine, naravno, pamtit ćemo i po ovim mega koncertima koja je, eto, Aleksandar Prijović, koja je izašla iz Zvezde Granda, napravila što u Beogradu, što u Zagrebu, Sarajevu, Nišu i tako dalje. Bilo je puno dešavanja, ali kad sve sumiram, porodica mi je zdrava, dobro, deca su super, posao nam ide dobro i zdravlje je dobro i to je ono što je najbitnije. Evo, obzirom da ste pomenuli, da kažem, i ove lepe stvari od mnogih Zvezda Granda i učesnika, a mnogi su dobili prinove u toku ove godine, Nadica, Dejmol, Tamar, evo Marija Šerifović se stvarila kao majka nedavno. Da li je tačno da ćete pomoći Mariji Šerifović u čuvanju bebe? Pa vidi da ti kažem, ako bude potrebno, čuvat ćemo je, nije nikakav problem. Iako sam se stvarno iznenadio kad sam čuo da je Marija dobila bebu. Obavestila me naša PR Vesna Milanović, poslala mi poruku, baš sam bio u Opatiji, to je bio taj dan, valjda kad su svi objavili ili pre što su objavili. Ja sam mislio da je neka lažna vest, rekao, nemoguće. Ajde, okrenem ja Mariju na video poziv, kad se Marija javi i drži dete u naručju. Čekaj, Maro. A prvo sam mislio da je od nekog uzela dete i da je stavila i da je to sve kao neka priča isfabrikovana ono. Međutim, onda kad mi je ispričala celu priču kako je ona u stvari sve to iznela, baš sam bio toliko... Prvo, bio sam iznenađen, a zaista i radostan, jer znam koliko je želela da ima svoje dete. Ali prvo sam je odmah pitao na koji način je ona uopšte to dete, otkud njoj to dete u naručju. Pa mi je onda ona ispričala ono što je ispričala naravno i svima, da je jednostavno nekoliko puta želela i bila je, pokušala je to da iznese svojom trudnoćom, nije uspela i onda je uradila to sa varijantom surogat majke, da su to njeni jajnici, odnosno jajne ćelije i da je DNK faktički od deteta njen, da ima sve parametre njeno dete naravno. I vidim Vericu Šerifović pored nje na videu kad mi se javila, ona je u Los Angelesu tada bila naravno. Ovo je bilo uveče negde, ne znam koliko je bilo, 11-12 sati, kod nje je bilo valjda 10 prepodne, vidim Verica peva Oči od Suzane, peva malo. Rekao, čekaj, rekla si da hoćeš muško dete, pa kaže, evo muško je. Da ima plave oči, pa evo ima plave oči. Dobro, rekla si da hoće da ima plavu kosu, to ćemo vidjeti kad poraste. Mnogi se pitaju, s obzirom da je Marija sveža majka, da li će nastaviti da bude u žiriju u Zvezda Granda? Hoće, pa ja verujem da hoće. Mislim, nema razloga da neće. A i ona meni kaže, pa ja da sam iznosila trudnoću sale, kako bi bilo u žiriju Zvezda Granda? Nema šanse, kaže, to bi za mene bilo stvarno naporno. Ovako, ja samo čekam da u nekoj emisiji podigne malog iznad stoje, kaže, evo ga, tu smo nas dvoje, da. Kako ćete vi proslaviti, odnosno kako ćete dočekati novu 2024? Isto kao i ovi 20 godina pre toga, kući sa porodicom. Obzirom da imate kuću i u Opatiji, u Beogradu? U Beogradu, inače slavite. Da, da. Ko zna, možda odemo i do Opatije, ne znam, mislim, ali ono, uvek smo u Beogradu i tako, evo. Ja uvek sedim, gledam malo novogodišnji program, da vidim ko je šta spremio. Ja sam to radio 15 godina za nacionalne televizije i prestao sam 2016. godine, pa sad gledam da vidim da li neko ima neke novitete, da li neko smislio nešto drugačije od onog što sam ja radio, a to su ta velika narodna veselja koje su posle i druge televizije sve prihvatile i radile. Pa vidit ćemo i ove godine šta će bude. A vrlo često se repriziraju baš ta narodna veselja koje ste vi radili. Da, pa eto, da. Pa zato što je to dobro urađeno i nikad nije dosadno. A nedavno je urađena i vaša pesma, vaša novogodišnja pesma koja je snimljena u Novom Ruku. Bili ste iznenađeni kad su vas pozvali uopšte za taj remake? Pa prvo su me pitali, da, kaže, ajde da uradimo remake iz 97. na 98. godinu. Nek se čuje pesma narodna, da, ja sam to tada radio. Pa sve ove folk novogodišnje pesme sam ja radio za Pink televiziju. Mislim da ih je bilo 4 ukupno, ali evo, oni su se odlučili za ovu i simpatično, zaista. Međutim, neki od pevača nisu živi, nema Šabana, nema Marinka, nema Džeja, pa eto, zamenili su ih mlađe kolege, ali je opet ispalo, mislim, jako lepo. Sa dosta emocija ste govorili o Marinom detetu i da li možda vi preželjkujete, da kažem, unuka? A kako ne? Pa da li je unuka ili je unuk? Unuče, da li je muško ili žensko, nema veze. Pa i Suzane i ja priželjkujemo, ali evo, čekamo. Čekamo da vidimo šta će se desiti. Mi čekamo, ali nema ništa još. Biće. U moru tih nekih i lažnih vestnih informacija, da evo danas sam se zatekla, nedavno sam zatekla informacija o vašem lažnom profilu na društvenim mrežama. Da, to mi ćerka sinoć pokazala. I kaže, tata, vidi, neko te stavio na Instagram kao pravi, da je to pravi tvoj profil, ono, međutim nije istine, ja nemam. Nikada nisam imao društvene mreže, niti ih želim da ih imam, niti ih imam. Znači, nemam ni TikTok, nemam ni Instagram, nemam ni Facebook, nemam ni Twitter, nemam ništa i srećan sam što nemam. A postoji neki razlog zašto nemate? Mnogi vaše kolege... Pa šta će mi? Pa šta će mi? Ja sam... 40 godina sam na televiziju, evo, vide me svi, ja šta imam, ja kažem i to je to. Stalno sam, imam neke intervjue, ono, a da čitam sada po društvenim mrežama, da imam neku svoju, da imam neki svoj profil, pa da čitam šta kaže ovaj, šta kaže onaj, da se nerviram, pa neću. Pa ovako mi je lepo. U aprilu punim 70 godina, penzioner sam, uživam i uopšte me ne zanima ko šta kaže, ko šta piše, tako da me te društvene mreže, mislim, ne trebaju mi, zaista. Porodično ste osoba i u krugu porodice proslavljate praznike, a da li pamtite neki neobičan doček nove godine iz nekog ranijeg perioda kada ste bili mlađi? Pa ne znam da li pamtim neki. Sećam se pre jedno 17-18 godina za doček nove godine nešto nam se izjalovio Deda Mraz za našu ćerku i u poslednjem trenutku, ajde šta ću, ja odem brzo i kupim uniformu, Deda Mraza, bradu, kapu, sve stavim. Aleksandra je imala 5-6 godina i stalno pita kada će Deda Mraz. Jao, a Deda Mraz nešto se desilo, ne mogu da se setim šta, nije mogao da dođe. A ona samo pita za Deda Mraza. Daj, brzo, kaže Suzana, doći će Deda Mraz u 12 sati. I tamo negde oko 15 do 12 ja odem gore u sobu, preobučem se sve u Deda Mraza, istrčim napolje, uzem sve one poklone i kao zvonim. I joj, Aleksandra kad mi je bila nije znala da je to tata njen, ali to mi je bio onako jedan najradosniji. Meni je to toliko lepo bilo što sam vidio koliko se ona oduševila i koliko je ona bila fascinirana time što je sada u 12 sati videla Deda Mraza koji je dono poklon. Mislim, toga se sećam, eto. Da, da. A sjećate kada ste vi vidjeli Deda Mraza prvi put? Ne. To je bilo pre 100 godina. Dobro, malo manje. Kako su izgledali ti dočeci kada ste vi bili dete? Pa u krugu familije, u krugu porodice. Sjećam se jedne godine, to je bila 1963. godina, imao sam 9 godina, sestra moja je starija 5 godina od mene. I mama i tata legli u 11 sati i mi ostali, a godinu dana pre toga ili dve smo kupili televizor. I ovo televizor, znači šta je to bilo tada, početkom 60. godina koji je imao televizor, to je bilo. A ovo bilo 62. na 63. bila je serija Crni sneg. Čkalja, Mija, Aleksić i tadašnja garnitura najpoznatijih glumaca. I to je bilo, počelo se pušta od 9 do 12, kao doček nove godine uz te naše. I sećam se, sestre i ja smo sedeli i gledali smo ono što se kaže bez daha i onda smo svake godine, eto, kući smo proslavljali uz televizor, uz jelku, uz poklone i tako. Lepo je bilo. Da li vam se tada javila ljubav prema televiziji, obzirom da ste među prvima u našoj zemlji imali televizor? Pa ne, mi smo volili televiziju da gledamo zato što smo bili jedni od retkih u to vreme koji smo imali televiziju. Znate šta, u to vreme ko je imao televizor, taj je bio baja, to kakvi se, kakav auto kao televiziju koji ima. I to je nešto bilo fascinantno, mislim, gledati u ono vreme 63. 4. 5. prenose fudbalske utakmice, crno-belo, crna-bela slika, pa reprezentacija Jugoslavije, ne znam, sećam se protiv Grčke, Karas i tata i ja gledali utakmicu, Karas i dao gol, 4-2, otišli smo na svetsko prvenstvo. Ma to je bilo fantazija, to je bilo zaista lepo, ali nikada nisam mislio da ću ja biti taj koji ću na televiziji se pojavljivati i koji ću jednostavno kreirati mnoge emisije, mnoge formate i... Ne, nisam tada razmišljao o tome. Da li postoje neka želja koju niste ostvarili? Evo, recimo, mislim da ste želeli da igrate fudbal ozbiljnije. Pa, ja sam igrao dugo godina fudbal, igrao sam u Pionirima, u Mladincima Vojvodine i pravo ti kažem, kad sam ono 18 godina imao, tad sam morao se odlučiti da li da nastavim dalje da igram fudbal ili da odem na muziku, ali sam u 18. godini već napravio orkestar prvi, tako da sam se odlučio za muziku i eto, i dan danas sam u ovom poslu, a fudbal gledam redovno i sve gledam lige. Je li bilo lako doneti tu odluku? Pa tada... Pa, znaš kako, više su me privlačile u to vreme pevačice nego ovi moji s kojima sam igrao fudbal. Prvi orkestar koji sam imao napravio sam 1976. godine i nazvao sam ga Lira, Lira Show, i odmah, prvi orkestar, prvi angažman u Hotel Putniku, ne, počeo sam da sviram 73. profesionalno, ali to sam svirao u jednom drugom orkestru. Kad sam ja napravio orkestar, odmah dve pevačice. Sećam se Minja Sovilj iz Novog Sada i bila je iz Beograda pevačica i dan danas je živa. Neko me pozdravio u njeno ime, a zove se... Ali je divno pevala. I znam kad sam prvi angažman napravio u Hotel Putniku u Novom Sadu, u Bašti. Ja sam išao u Jovinu gimnaziju, Jovan Zmaj u Novom Sadu. I posle časova, uveče 7:30, ja odmah, kad krenem kući, ja prvo, pored Hotel Putnika, prođem. Lepo vreme, ono fino, orkestar napolju svira. Ja kažem, Bože, da li ću jednog dana ovde da sviram? A voleo bi. Onda sam napravio orkestar i baš mi tu bio u Srbiji, u Jugoslaviji prvi angažman mi je baš bio tu u toj Bašti, da. I imao sam orkestar, naš četvoro i dve pevačice. Ni manje i više nego dve pevačice. Dve pevačice, da. U toku ove godine obeležili smo i 25 godina od osnivanja Grand Produkcije i od Grand Showa. Ponosni ste na taj jubilej. Naravno. Šta možemo da očekujemo u 2024. Pa, prvo da kažem da kad smo 1998. godine otvorili Grand, uvek sam se pitao, Bože, kako će Grand izgledati 2010. godine? Pa kako će Grand izgledati 2020. godine? Evo sad smo 23. sad će 24. godina. Jel' tako? Sve je to isto. Kad vodite dobro jednu produkciju, onda to sve ide, ono što se kaže, ko podmazano. Šta možemo da očekujemo? Pa iste formate koje smo imali i ove godine, znači što se tiče televizije Pink, tu će biti Zvezde Granda, bit će Zvezde Granda specijal, praktična šena, a što se tiče Prve srpske televizije, tu i dalje Žika sa Nikad nije kasno. I samo da održavamo te formate i to je ono što je najbitnije za Grand Produkciju. Da, kada je reč o takmičenju za Zvezde Granda, evo, prva generacija je proslavila punoletstvo, sad će biti iduće godine, ako se ne varam, 2 decenije od takmičenja. Od takmičenja, pa sad je 2 decenije od prvih audicija. Mi smo 20. oktobra 2003. godine prvu audiciju imali u Nišu u televiziji Belami i to je bukvalno 20. oktobra bilo 20 godina kako smo krenuli uopšte sa tim formatom. Sjećate tog trenutka? Da, kako ne. Te prve audicije, kako to izgledalo? Da ste imali tremu? Ja nisam, nego su takmičari imali tremu. Ja sam znao šta treba da radimo. U to vreme smo u žiriju bili Žika, Pera Zdravković, Viki Miljković i ja, naš četvor, ali Žika i ja smo to krenuli zajedno, naravno. I bilo je tada u Nišu, bilo je 1000 kandidata, to je bilo neverovatno. I tu su bili prva dva kandidata koje smo kastingovali, to su bili mali Steva Anđelković, Evo, želim mu puno sreće, dobio je, sad ne znam da li je dobio sina ili čerku, ne znam tačku, čerku je dobio, Stevo, neka se srećom, naravno, i Darko Filipović. Eto, njih dvojicu smo odmah našli tu na prvoj audiciji. Bilo je zaista zanimljivo, i dan danas su isto zanimljive audicije, evo, to me čeka i sledeće godine, odnosno ove 2024. godine. Jedino što ne znam, ne znam u kom formatu ćemo raditi sledeću sezonu, znači nešto ću promeniti u odnosu na ovu godinu i gledam da svake 2 godine promenim format, neka druga pravila, čisto da bi gledalcima bili zanimljivi. A i očigledno da rezultati to i govore. Pa evo, vidite, subotom mi zaista nemamo konkurenciju, nema šanse, mislim, preko Zvezde Granda tu trava ne raste. Da li postoji neka želja, nešto što ste naumeli da ostvarite u sledećoj godini? U sledećoj godini? Što vaše lično? Pa ja sam sve želje ostvario, samo zdravlje. Ja to uvek kažem, samo zdravlje. Sve, mislim, prvo, porodično zaista sam zadovoljan, imam divnu porodicu, imam divnu ženu i decu i što se tiče materijalno isto smo obezbeđeni sve, tako da tu nemamo nikakvog problema. Znači, ostalo je šta? Zdravlje. Eto. I ako to posluži, to je super. A da li ste osmislili poklon za Suzanu? Poklon za Suzanu? Poklon za Suzanu. Pa, nisam. Znači, Deda Mraz da... Pa, nešto će Deda Mraz da donese, ali ja cele godine uvek donosim poklone, tako da mislim da je to... Ne znam šta bi moglo sada da nas usreći, ali neka pažnja i nešto interesantno sigurno će biti i za nju i za decu. Kada je reč o poklonima, često donosite i drugima, ali donosite i sebi, poznati ste i kao ljubitelj dobrih automobila, sportskih automobila. Odakle uopšte ta pasija kod vas? Pa evo, odakle. 1983. godine, kad smo krenuli na onu veliku turneju, puno smo para zarađivali. Mi smo milione zarađivali. I to je sve išlo regularno, plaćali smo poreze. U to vreme se sve isplaćivalo, išlo je preko SDK, pa preko žiro računa, pa onda na ukupan prihod građana platite porez, ovo ono, i mi smo zarađivali puno para. Ali to su bile godine, ako se sećate, a možda ne, imaš kuću, vrati stan, imaš stan, ne možeš da kupiš kuću, ne možeš da kupiš lokali, su u državnom vlasništvu sve bili... Oni u Knez Mihailovoj, u Novom Sadu, ne znamo, u Dunavskoj ulici, u Zmajovinoj. Gde smo trošili pare na automobile? Ja najviše. I tad sam, ja sam prvi kupovao sve modele Mercedesa, 80 i tamo, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I od tad je ta ljubav prema automobilima. Naravno, 93. kad sam izgubio pare kod Dafine, ostao sam klot, bez jednog dinara, bez jedne marke i 4 godine sam se vozio autobusom. Autobusom? Da. I to je tako bilo, šta da radimo, to je... A kada ste poslednji put ušli u autobus? Tada. Tada. Mislim, 95. 93. sam, tad sam izgubio te pare i ja sam dao i stan, i automobile, i ušteđevinu, sve sam to dao, sve je to propalo, ajde, doviđenja, šta da radim. Živeo sam u jednoj garsonjeri, u televizorki, to su one zgrade preko puta Sava centra na poslednjem spratu u 17 kvadrata. Jednostavno nisam imao para, nisam imao auto, nisam imao ništa, šta da radim, to je tako. Bio sam muzički urednik u Grand Produkciji, počeo da komponujem, da zarađujem polako, pa sam onda kupio neki Clio, sećam se, dizel, kupio, u to vreme bili divljaci oni. Ja kupio divljaka, ne znam ni kako, zaboravio sam ni kako sam ga kupio i gde sam ga registrovao i kako se to registrovalo sve, ali eto, njega sam vozio i to sam 95. kupio. Sećam se tako da od 93. do 95. sam išao autobusom. I ništa mi nije falilo, pravo ti kažem, da. A kako ste psihološki podneli uopšte te uspone, padove? Mislim, hvala Bogu, idemo opet u... Te prve godine mi je bilo najteže. Ta 93. mi je bila najteža, pogotovo što je te godine umro i naš menadžer Raka Đokić, koji mi je bio onako ko drugi otac, moram da kažem. I mi smo ga toliko i voleli, poštovali sve i kad je i on umro, to je bilo... zaista teško. I te prve godine, znate šta, i onda posle godinu dana, posle izvesnog vremena, naviknete. Znate da nemate za ovo, samo toliko para koliko vam je potrebno, eto, da kupim doručak dole u pekari, siđem, kupim doručak, autobusom sam išao do doma sindikata, tamo ono, ali imao sam zanat u rukama, znači, a to je muzika i znanje. Znao sam, ja sam napravio i ZAM kao emisiju i Europinku u ono vreme i posle toga napravio i Grand Show, i Grand Parado, i Zvezdano nebo, i Zvezde Granda, i sve to. Znači, kad znate posao, imao sam, eto, taj dar, tako da me to izvuklo. Da, možda je baš i to upravo, da kažem, uticalo da budete i dobar roditelj u smislu vaspitanja i prenošenja pravih životnih vrednosti. Pa ja sam se oženio tek kad sam se stabilizovao. Kupio sam kuću, ono, i onda sam se malo finansijski stabilizovao i onda sam se oženio u 44. godini. Dobro, uvek je pravo vreme za... Pa nikad nije kasno, što bi Žika rekao. Eto. Imate li neku poruku za novu 2024. Moja poruka je uvek samo zdravlje, zdravlje, zdravlje. I to je, znate, kad čovjek dođe u 70 godina, onda samo razmišlja o tome. Evo, ja vam to iskreno kažem. Ja samo razmišljam zdravlje, jer ostalo sve imam, naravno. A vašim čitaocima i svima onima koji vole Grand, naravno, želim puno sreće, para, radosti, veselja, naravno zdravlja, i da gledaju ove naše emisije, jer mislim da boljih emisija od naših zaista nema. Hvala puno i sve najbolje vama i vašoj porodici. Hvala i vama takođe, da.